Insan kada ima na dunjaluku neki ispit, pa se postavi tu neko da malo nadgleda, da neko ne prepisuje, tu su kamere, na sudnjem danu imamo mnogo svjedoka. To treba da nas danas probudi, da budemo svjesni. Prva stvar, kaže Allah dželešanu u suri El Mulk, innehu bi kulli šej'in basir. Allah sve vidi. Dragi moj brate, draga moja sestro, znaj sve što uradiš, Allah to vidi. Kaže, jednog od selefa su pitali, kako kaže da ja sputam svoj pogled? Pa mu kaže jedan prijatelj, znaj da prije nego što tvoj pogled padne tamo na nešto, da je Allahov pogled na tebe prije toga pao. Pa budite svjesni da sve što radite, da to Allah vidi i Allah će svjedočiti. Svjedočit će meleki koji neprestano prate. Mi muslimani vjerujemo da pored svakog čovjeka imaju 4 meleka, 2 od njih zapisuju ljudska djela. Ma yelfidhu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Oni ni jednu riječ ne izuste, a da pored njih nisu oni koji zapisuju. Isto tako svjedočit će i naši ekstremiteti. Hajde, Allah dželešanu će insanu, evo, ne vjeruješ, tobe ja Rabbi, gospodaru, ne vjeruješ melecima, evo, svjedočit će tvoje tijelo protiv tebe, kao što je došlo u suri Jasin. Tog dana ćemo, kaže, zapečatiti njihova usta, pa će nam govoriti njihove ruke. Šta je čovjek kucao putem interneta? Njihove oči, njihove noge i tako dalje. Pa čuvajte se da vaše ruke i vaše oči i vaše noge sutra svjedoči protiv nas nešto loše. I na kraju svjedočit će zemlja po kojoj smo hodili. Poznati su ajeti u kojima Allah dželešanu govori o tome.